Mi stalno u prostoru svjedočimo tom podvojenom HDZ-u. Mislim, to podvojeno je zapravo maska, finta, gluma. Mi, primjerice, evo, sada se odmaknemo od te teme da vidite koliko to dugo traje. Mi non stop imamo jedan HDZ koji podupire, evo, gospodin Mlinarić ima inicijativu koji je formalno za Domovinski rat, međutim, odbije potpisati zabranu, inicijativu o zabrani zvijezde petokrake. Imamo HDZ koji godinama je za dijasporu, ali izbjegava uvesti elektronsko glasanje i dati dijaspori mogućnost da glasa na jednostavan i masovan način. To je ta podvojenost koju svjedočimo i u ovom slučaju, gdje župan Anušić se zalaže za proglašavanje ekološke katastrofe, da se stvar prepozna, nazove pravim imenom, da na kraju odgovorni izađu i polože svima nama taj račun i odgovornost za ono što su radili. I imamo s druge strane vladu Republike Hrvatske, koja je taj HDZ, koja to zapravo odbija napraviti. Čujemo izjave premijera da, evo, gospodin Anušić nije bio dovoljno informiran na tu temu. Znači, riječ je o čistom fingiranju po meni, ili je jedno, ili je drugo. Ne može biti oboje. Ne mogu ja sjediti na ovoj lijevoj i na desnoj stolici. To je ono što HDZ u ovom slučaju pokušava. Drago mi je da je Domovinski pokret imao inicijativu da putem Skupštine i Gradskog vijeća u Osijeku stavi to na dnevni red i treba istjerati stvari na čistac da vidimo kako će vijećnici na kraju krajeva glasati u Osijeku i u Osječko-baranjskoj županiji i da vidimo barem lokalno, kad znamo da Zagreb na kojoj liniji, da vidimo barem lokalno je li taj HDZ doista brine o svojim građanima i brine o toj katastrofi koja se zadesila. Ili je to sve skupa demagogija i ponovno su nam važnije sinekure i stolice i partija od zdravlja i života naših građana. Vi ste bivši HDZ-ovac iz Slavonije, imali raspravu na HDZ Anušića i Plenkovića ili to zapravo nije raspravo? Ne želim uopće, dakle, ja se trudim u politici ne ponašati kao stara baba koja trača i ogovara i priča na temelju neprovjerenih informacija. Kao bivši HDZ-ovac došao sam u jednom trenutku, pitanje je bilo ratnih zločina i osuda generalštaba JNA. Za mene tu bila crta koju sam podvukao i gdje sam i rekao da ispod ove crte ja ne mogu ići ni ljudski, ni kao dužnosnik, odnosno prvi čovjek grada Vukovara, i da nema te partije koja je vrijedna naklona ako to nije u stanju riješiti. To očekujem, takav princip, karakter i drugih aktera u hrvatskoj politici. Nažalost, u HDZ-u ga nisam dobio, sami znate da na prosvjed je vrlo, vrlo malo HDZ-ovaca došlo, jer je bila zabrana. I to je ono čemu mi svjedočimo i ovih dana. Znači, ne osuđujem ja tu nikoga, svako ima pravo odabira, ali ja osobno, evo, sa takvim životnim putem i takvim životnim stavovima ne mogu kupovati jeftine floskule o tome da, evo, podijeljenost je, mi se nešto borimo, ili si s ove strane, ili si s one strane. Tu nema, oko nekih stvari se može razgovarati, oko životnih pitanja nema kompromisa. Svako treba sebi naći granicu, ja nisam tu da je postavljam bilo kome drugome, ali sam tu da vodim barem osobnom integritetu računa. Što će napraviti gospodin Plenković, gospodin Anušić i sva silna druga gospoda, to je na njima. A na meni je da iz svog kuta pokušam napraviti i učiniti maksimalno ono dobro za hrvatski narod, Domovinski pokret i sve nas skupa.